Hrvatski športski klub Zrinski odradio je pripremni ciklus za proljetni dio sezone. Povodom prvenstvene utakmice sa Sarajevom održana je preskonferencija. Trener Vinko Marinović zadovoljan je postignutim na pripremama, a o derbiju je rekao. Nama je u fokusu ova utakmica u nedjelju, ona je najbitnija i najvažnija sad trenutno. Otvaranje prvenstva i naravno da je svako otvaranje, bez obzira i kad igra prvo kolo, je uvijek teško, uvijek neizvjesno i jednostavno uvijek malo i vremena treba svim ekipama da se to vidi ko je šta koliko uradio i ko je koliko spreman. Tako da sigurno ta prva utakmica je od jednog velikog značaja kako za nas, tako i za Sarajevo. Utakmicu je najavio i kapetan ekipe Pero Stojkić. Mislim da smo maksimalno spremni, znamo šta nam znači utakmica i ništa, dati svoj maksimum, mislim da pobjeda još doći u pitanje. Bivši igrač Sarajeva, jedan od istaknutijih pojedinaca Zrinskog u prvom dijelu sezone, Ognjen Todorović, prokomentirao je stanje ekipe Sarajeva. Dosta drugačija, dosta novih igrača koje i ne poznajem. Ima tu par pojedinaca koji su jako dobri, kvalitetni igrači, ali mislim ako mi budemo pravi da pobjeda ne bi trebala doći u pitanje. Iz Zrinskog priželjkuju pobjede u prve tri prvenstvene utakmice, od čega su dvije derbiji sa Sarajevom i Širokim Brijegom. Najavljuju također rast forme ekipe iz utakmice u utakmicu te borbu za titulu.